Ne vidiš me na ekranu, ali me čuješ cijelo vrijeme. Što sam? Mogu te prestrašiti prije nego što se nešto strašno dogodi. Što sam ja? Ako me nema, film može djelovati prazno ili dosadno. Što sam? Ponekad sviram tiho u pozadini, a ponekad glasno da svi znaju da se nešto važno događa. Što sam? Glazba u sceni. Glazba ili zvukovi u filmu. Glazba u filmu. Napeta glazba ili zvuk. Netko je smišlja, snima i spaja s filmom. Tko je to? Glazbeni producent. Možete li nam reći što je to glazbena produkcija? To je isto što bi bilo u vašem svijetu režiser. Znači, glazbeni producent ima neku završnu riječ i vodi cijeli projekt kad se snima neka pjesma ili neka glazba. On vodi cijeli projekt kako bi doveo ga do kraja. Zašto ste počeli stavljati glazbu u film? Pa na početku kad su se prvi filmovi pojavili, oni su bili nijemi filmovi. I onda kako se tehnika razvijala i kako u stvari su htjeli ljudi još bolje dočarati emociju i neku estetiku, onda su počeli raditi glazbu za film i onda se je stopilo i to je sad neizostavan dio filma, da li igranog, dokumentarnog ili nekog animiranog. Na ovom primjeru ćemo vidjeti kako glazba može promijeniti priču. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. Sad ste mislili da je u kutiji nešto simpatično, a zapravo je nešto scary. Zašto je muzika bitna u filmu? Muzika je bitna u filmu zato jer ti daje neki ugođaj. Znači ti u stvari scenu kad neko plače onda dočaraš sa muzikom. Kad neko se veseli i smije, možeš na drugi način dočarati. Tako da jako puno pridonosi filmu. Ali morate znati još jednu stvar, da i tišina je muzika. Znači kad je tišina, onda je to isto nešto znači. Tako da u stvari u filmu se neke pute i bez glazbe može puno više reći nego kad je glazba. Vidimo se u